A ja ću se posebno osvrnuti na trojicu igrača koji su često osporavani kod nas. Dakle, prvi je Josip Juranović. Ja sam uvijek govorio da je momčad iznad svega. Uz ove senatore momčad može kompenzirati bilo kakav individualni propust. Oni su toliko kvalitetni što je najvažnije dišu ko jedan. Ova pjesma Moja domovina na kraju i njihove emocije, njihovi zagrljaj govore koliko su oni jedno tijelo, jedna duša, takvi mi moramo biti. Dakle, mali Juranović, on nije krivac za prvi zgoditak. Ako ćemo tražiti krivca u večerašnjoj fešti, to je bio Joško Gvardiol koji nije izašao na Larina, nego se povukao da je ušao u duel, skočio ili napravio prekršaj. A Joško vrijedi milijardu i vrijedit će i više. On je budućnost hrvatskog nogometa. Drugi je Mateo Kovačić. Prozivali smo ga često i ja isto obzirom na njegov potencijal. Večeras smo vidjeli što je u njegovim nogama.